Imali smo prigodu prisustvovati presici, dakle predstavljanju, ali zaista vidjeti uživo prvi put Peugeot 3008. Velika promjena, u kojem zapravo smjeru? Pa dakle, Peugeot 3008 SUV je najnoviji dio obitelji Peugeot i doslovno dokazuje preokret strategije marke Peugeot ne samo u Europi, nego u cijelom svijetu. Činjenica da je Peugeot zagrabio u tom velikom rastućem segmentu SUV vozila, znamo da je danas svaki 10. auto u Europi koji je prodan je SUV, a svaki 4. dolazi iz tog kompaktnog segmenta. Peugeot nije mogao propustiti tu priliku da bude prisutan i on, ali tu je odlučio ponuditi tržištu nešto što konkurencija nema. Znači, vrlo elegantno vozilo, profinjeno, sa vrhunskim voznim osobinama, najboljim motorima u klasi i danas i vozilom koji će definitivno ugrabiti jedan dio segmenta. Vjerujem, svi znamo jako dobro da je upravo taj SUV segment u velikom porastu, međutim širi se i gama tih potencijalnih kupaca. Koji je na neki način dio tog segmenta? Kako bi trebao izgledati taj vaš potencijalni kupac? Nekad su to bili ljudi koji su stvarno htjeli onaj outdoor osjećaj, znači htjeli vozilo koje im omogućuje i koje ima pogon 4x4, ali koje im omogućuje da eto, sa ceste skrenu i u šumu. Ali danas moramo biti realni, znači velika većina tih ljudi ipak živi u gradovima, velika većina tih ljudi je prilično ima sredstva da kupuje vozilo koje ima vrhunsku opremu. Peugeot na to računa tako što izbacuje i verzije koje su jako opremljene kao GT verzija koja će biti dostupna sa Blue HDI motorom od 180 konja i automatskim mjenjačem i koja stvarno je nekakav odraz onog najboljeg što može Peugeot napraviti. Znači kupci dubljeg džepa naravno, ali kupci koji većinom ovoga moraju imati komforno vozilo i vozilo koje se prilagođava svim uvjetima na cesti, kako u gradu, tako i na otvorenoj cesti. Poznata je gama Peugeotovih motora, dakle oni su već etablirani, tu nema nekih iznenađenja. Po vama upravo za hrvatsko tržište, koji će to biti vozilo, kako opremljeno, s kojim motorom i kojim paketom opreme koji će ipak najčešće biti odabir hrvatskog kupca? Pa mi smatramo da će najprodavanija verzija biti aktiv, znači druga razina opreme sa Blue HDI motorom od 120 konjskih snaga i ručnim mjenjačem. Smatramo da će miks automatskih mjenjača u cijeloj ovoga gami biti cirka 40%, jer to je ono što je danas prisutno u segmentu u Hrvatskoj i Hrvati su sve više skloni tim automatskim mjenjačima. Mi nudimo sva vozila sa EAT6 mjenjačem koji je najnovije generacije i daje vrhunski osjećaj u vožnji. Dakle, Blue HDI aktiv, to je druga razina opreme, mora se stvarno ovoga istaknuti da to vozilo već u startu ima vrhunske sigurnosne sustave, što aktivne i pasivne sigurnosti, ali tu smo stvarno odlučili da već od prve razine opreme dajemo i nekakve moderne, recimo, te ADAS-e, znači te aktivne sustave za pomoć u vožnji, kao što je, ne znam, podsjetnik na to da morate napraviti pauzu nakon 2 sata vožnje iznad 65 km na sat, prilagodljiv tempomat, prepoznavanje brzina, označavanje vozila koje je ispred vas ukoliko ste preblizu i slično. Od koje cijene kreće model Peugeot 3008 i koja je neka srednja po vama koja će ipak biti najčešće prisutna? Dakle, sa današnjim PDV-om i PPMV-om, jer je to problematično u Hrvatskoj, cijena se kreće od 169 tisuća kuna, to je za prvu razinu opreme. Ta vozila se prodaju u vrlo malim ovoga količinama, uglavnom se ljudi odluče za upravo tu drugu razinu opreme. Blue HDI 120 će koštati 188.900 tisuća kuna, a najopremljenija verzija, znači GT verzija, će biti, znači, dostupna od 299 tisuća kuna.
Thank you.